Da Balije ne mogu namaći tolke pare za ovaj posao, a? Slušaj, sve zavisi od Fejsala. Znam, ali glede naftaša, uvijek računaj da će Vatikan nama uletit bar milijun više da nas podiži. Ne bih ja tu podcijenio ni pridonos hrvatskog domoljubnog bloka Nove Kaledonije. Ali meni su care Srbi tajna. Oni mogu udariti nešto s leđa. Joj. Srbi su tajna. Civilizacijska, Miljenko. Oni su uvijek udarali s leđa. Zagonetno. Zagonetno. Ali treba se sjetiti prodora Franjevaca na ove prostore koji su to pravdali razdorom između pravoslavlja i novaca. Dobro, dobro, nek nas povijest uči.